U našoj lijepoj domovini, kada razgovaramo o vjeri, često dobijamo ovaj dojam, da smo nekako podijeljeni. Evo, mi smo sada u susretu prema duhovima, slušat ćemo o milostima i darovima Duha Svetoga, slušat ćemo o čudima Duha Svetoga i jednostavno imam osjećaj kao da smo unutar nas i sami podijeljeni. Kada kažem podijeljeni, ima onih vjernika ili onih ljudi koji priznaju samo kerigmu. Za one koji ne znate, kerigma je kršćanski navještaj. Znači, samo navještaj bez karizmi, bez čuda o kojima je Isus govorio, dakle, u evanđelju. Ako gledate evanđelje, Isus je uvijek činio navještaj, a zatim onda i čuda, čuda ozdravljenja. I danas postoji također ona druga grupa ljudi koja stavlja naglasak samo na čudima, na karizmama, na ozdravljenjima, ali su slabo možda poučeni i nisu upućeni u kerigmu, u onaj navještaj o kojem je govorio Isus i o kojem govori i danas crkva. Zato, braćo i sestre, kao pravi katolici vjernici, svi mi trebamo prihvatiti i jedno i drugo. Trebamo prihvatiti kerigmu, navještaj, katehezu, edukaciju. Naravno, ne možemo sumnjati i izostaviti i karizme preko kojih Bog djeluje, čudesa i sve druge darove koje nam Gospodin popratno daje da bi danas i u ovome vremenu, kao što je to Isus činio, mogli u ovome svijetu nositi radosnu vijest. Važan faktor kod tog širenja kršćanstva uvijek je bila je činjenica da su se navjestitelji poruke brinuli ne samo za spasenje duše, čak imamo i ona tjelesna ozdravljenja u Svetome pismu. Ma, ponovit ću još jednom, nije mi večeras u ovoj emisiji naglasak govoriti samo na tjelesnom ozdravljenju, nego o svakom drugom području osobe koju Gospodin treba ozdraviti. Ali naravno, neću ni izuzeti ni taj element. Zanimljivo je da u Svetom pismu na više mjesta ćemo naći gdje Isus govori o ozdravljenjima, gdje Isus i sam daje tu vlast svojim apostolima, to jeste svim učenicima, da to isto čine u njegovo ime. Isus sam potvrđuje da je na njega sišao Duh Gospodnji da bi siromasima navijestio radosnu vijest i da bi ozdravljali, a to možemo pročitati u Lukinom evanđelju 4. poglavlje. Zanimljivo je da imamo i u Svetome pismu, kod Luke čitam u 4. poglavlju, kako Isus šalje i 72 učenika sa istim dekretom, sa istim zapovjedima, pa kaže u Svetom pismu 18. redak ovako: na meni je Duh Gospodnji jer me pomaza, posla me da donesem radosnu vijest siromasima, da navještam oslobođenje, vraćam vid slijepcima, da oslobodim potlačene i tako dalje. Vidite, na drugome mjestu, opet u Lukinom evanđelju, 9. poglavlje, kaže: jednom pozvah sebi 12 i dade im moć i vlast nad svim zlima duhovima da liječe bolesne. Zatim ih posla da navješćuju kraljevstvo Božije i da ozdravljaju bolesnike. Evo, još jednom vidimo i mogli bi naći 1000 ovakvih primjera ili rečenica u Svetome pismu gdje se događa da Gospodin daje vlast ili da njegovi učenici ozdravljaju ili on to čini. Mi danas ne znamo od čega današnji čovjek više pati. Od ove duhovne bolesti u koju se spleo u ropstvo grijeha različitih ovisnosti. Iza toga slijede naravno i ove psihološke bolesti, različiti oblici anksioznosti, depresije i bilo kojeg drugoga oblika do ovih fizičkih. Ono što želim večeras staviti naglasak i ohrabriti sve vas koji možda trpite na nekome dijelu svoga života, svoga bića, jeste na ustrajnoj molitvi. Meni je zanimljivo, evo ja pred sobom imam Sveto pismo, u Markovom evanđelju 8. poglavlje, možemo vidjeti kako Isus moli za ozdravljenje slijepca. Ja ću pročitati ovaj odlomak, jer zato što nam je baza za razmišljanje večeras upravo ovaj odlomak.
Znači, 8. poglavlje Markovog evanđelja, 22. redak kaže: Dođu u Betsajdu. Tu mu dovedu slijepca i zamole da ga se dotakne. On prihvati slijepca za ruku, izvede ga izvan sela, pljune mu oči, stavi na njega ruke i zapita ga: Vidiš li šta? On diže oči i reče: Vidim ljude, pričinjavaju mi se kao stabla koja hodaju. Zatim mu ponovno stavi ruke na oči, on potpuno progleda i ozdravi. Tako da je sve sasvim jasno vidio, tada ga posla kući. Iz ovog evanđelja vidim ovoga odlomka gdje Isus ozdravlja jednu zanimljivu stvar. A to je da se ovaj slijepac, ovaj bolesnik koji nije vidio, 2 puta vraća pred Boga, to jeste pred Isusa, i Isus 2 puta na njega polaže ruke da bi on ozdravio. Zanimljivo je, možemo si postaviti pitanje, pa zašto ga Isus nije 1 puta odmah ozdravio, zašto ga nije izliječio? Mi ne znamo zašto to Isus nije učinio, nemam odgovor, ali mi je zanimljivo razmišljati večeras kako to i koliko je možda prošlo vremena od 2. polaganja Isusovih ruku na ovog bolesnika. Jer ovaj bolesnik u početku nije ozdravio u potpunosti. On sam kaže da je samo djelimično vidio ljude poput stabla koji hodaju. I mi ne znamo koliko vremenski je on bio u takvom stanju da nije u potpunosti vidio, da nije u potpunosti uspio razlučiti je li to stablo ili ljudi. I mi vidimo da Isusu se on vraća ponovo, Isus polaže na njega ponovno ruke i kaže Sveto pismo, sve je jasno vidio. Nije li to moglo značiti da je sada mogao jasno vidjeti Isusa svojim obnovljenim duhovnim očima? Iz ovoga želim vam samo ohrabriti i reći svima vama koji slušate. Iz ovoga možemo vidjeti da Isus nije nikakav automat. Da Isus ponekada ozdravlja postupno. I mi često gubimo tu svoje živce, vrijeme i prestajemo moliti. Prestajemo moliti za ozdravljenje na bilo kojem području našeg života, zato što ako Gospodin nije odmah čuo našu molitvu, nije odmah učinio čudo, mi tu prestajemo. Znate kada započinje naše ozdravljenje, sada dobro to zapamtite. Iako smo vidjeli da kod ovoga slijepca još nije bilo dovršeno ozdravljenje od 1 puta, već postupno ide, kod svakoga od nas ozdravljenje započinje od onoga trenutka kada počnemo moliti. Jako je važno da ustrajemo u toj nakani i molitvi koju smo započeli. Jer ako ustrajno molimo, postupno će se u nama početi događati ozdravljenja. Iskustvo mi govori, pogotovo kod mladih ljudi, nekako imamo tu magijsku svijest da mislimo da je dovoljno ispuniti neki ritual, neku devetnicu ili pomoliti se nekom svecu ili bilo što drugo učiniti i onda čekati čudo. Nije isključivo da se i to može dogoditi. Međutim, ono što kao vjernici, kao Kristovi učenici trebamo naučiti jest biti ustrajni. Ustrajni i moliti, jer kao što sam naglasio, svako ozdravljenje, da li duše, tijela, psihe, bilo što, započinje upravo kada mi počnemo ustrajno moliti. Sjećam se iskustva i razgovora sa jednim roditeljima koji su htjeli da se pomolim za njihovo dijete koje je bilo jako bolesno. Na kraju sam im rekao da i oni sami doma trebaju moliti i cijela obitelj za to dijete. Što se dogodilo, što je otac tog djeteta meni rekao? Možda ga Isus ne želi ozdraviti i možda to nije njegova volja da ozdravi mog sina. Dobro čujte ovu rečenicu, jer često se koristimo s njom svi i često kažemo možda nije Božja volja da nas ozdravi ili možda to nije njegova volja. Siguran sam jedno da Bog želi da budemo zdravi, ali
ne da budemo oni koji ga iskorištavaju, koji ga štuju i mole mu se samo povremeno da bi zadobili komadić zdravlja, da bi isprosili nešto od njega, jer Gospodin nas proniče, on nas pozna i on nas gleda u srce. Zato Gospodin ponekada dopušta kod ustrajne molitve osobe, obitelji za neku nakanu, da se ozdravljenje događa postupno. Ne znam kako kod koga, u kojem vremenskom razdoblju. Zašto to možda Gospodin želi? Zato što Gospodin možda prije nego što bi nas ozdravio od naše neke fizičke bolesti za koju molimo, možda je preduvjet da ozdravimo duhovno. I to je najčešće tako. Neće se dogoditi nikada tjelesno ozdravljenje prije duhovnoga. Ako čitate pozorno evanđelje, ako vidite što je Isus činio, uvijek je posrijedi bila prvo vjera. Isus kaže, vjera te tvoja spasila. Zato nas Isus proniče, jer svi oni koji žele instrumentalizirati Boga samo za malo zdravlja, a u biti ne žele provesti vrijeme u molitvi sa Gospodinom. Jer ako smo mi u molitvi, ako smo mi u zajedništvu sa Bogom, jasno je i razumljivo je da će se blagoslovi događati, da će se ozdravljenje događati i moje duše i da će me Gospodin kroz molitvu osloboditi i navezanosti i bolesti, pa ako treba, i ako je njegova volja, čak i ovih tjelesnih. Zašto i mi često to radimo? Zašto kažemo, dođemo moliti se pred Boga, da li za bilo koji oblik čuda ili zdravlja, a onda kažemo, pa možda Isus me ne želi ozdraviti. Možda nije njegova volja. Mnogi ovo kažu zato što je to za njih izlika, jer stvarno ne vjeruju da Bog to može učiniti. Mnogi će reći također isto da možda nije volja Božja da me ozdravi od nečega zato što se boje da se to neće dogoditi. Pa budimo iskreni prema sebi, braćo i sestre, ako već za nešto molimo, da li mi to stvarno činimo sa vjerom ili mislimo ovako kao što sam rekao. Zamislite kada ulazite u molitvu, kao što sam rekao, Bog nas poznaje, zna što prolazimo, njemu je važna ta molitva i odnos, vrijeme koje provodimo. Mi kada ulazimo u molitvu, pogotovo kada molimo za ozdravljenje, nekoga ili nas samih, ne trebamo govoriti Bogu, je li to tvoja volja, ili ti mene želiš, ti moli, a pusti da Gospodin tebi odgovori na svoj način. Zašto to govorim? Zato što Bog drugačije razmišlja od nas. Bog nas želi na drugačiji način potaknuti, približiti svom sebi samome. Zamisli da Isus stane pred tebe u fizičkom obliku. Što bi ti rekao Isusu da imaš bolesno dijete ili da želiš da ti ozdravi Isus nekoga dragu? Da li bi pred Isusom tada došao i rekao, Isuse, čuj, da li je možda tvoja volja da me ozdraviš? Ako ste primijetili, mi nekada jedno govorimo, drugo mislimo. Mi nekada govorimo takve fraze, ako je to Božja volja, ako On želi, zato što kao da se želimo dodvoriti lijepim riječima Isusu. Pa Isus poznaje tebe ako imaš nekoga bolesnog, ako si i sam bolestan. Isus osjeća tvoju patnju, tvoju bol, tjeskobu i sve ono što prolazimo i moramo se Isusom biti direktni, s vjerom reći, ne, je li to tvoja volja? Gospodine, ozdravi me. Gospodine, izliječi me. Ili tako ako prinosiš neku osobu za koju moliš. Zato smatram da se Isusu ne treba govoriti tako kao da bi se Isus trebao dobro osjećati od naših nekih verbalnih riječi. Ne, Isus gleda srce jer on i onako zna što ti prolaziš. Nemoj razmišljati kada želiš moliti, zauzimati se za nekoga, je li to Božja volja. Ti samo moli. Moli za ozdravljenje, da li duše, da li tijela,
ili to će se dogoditi. Međutim, puno puta čujem od onih koji traže ozdravljenje, od onih koji mole se, kada im se uzvrati i kaže da oni osobno sami trebaju moliti, onda kaže, pa ja baš i nisam tako nešto jak sa molitvom. Evo, cijenjeni slušatelji, što vam želim poručiti večeras. Svi mi smo dobili dar Duha Svetoga. Spremamo se sada u susret duhovima. Duh Sveti u nama moli. Duh Sveti je protagonista svake molitve. Duh Sveti je onaj koji čini prvo da nas posveti, ozdravi od grijeha, ovisnosti i svega, pa ako treba i do drugih oblika ozdravljenja. Najveće čudo je kada nam se otvore te duhovne oči. Žalosno je kada nekada tražimo samo od Gospodina čuda, kada ga instrumentaliziramo, a sami ne molimo ili sami nismo zaljubljeni u tog istog Boga koji je život, koji je dah. Ako imaš Boga, imaš sve. Ali ako imaš samo zdravlja, nemaš Boga, izgubio si puno. Jer svejedno i zdravi ljudi umiru. Zato misli na vječnost. Misli na ono što je pred tobom, na spas i ozdravljenje prije svega svoje duše. Mnogi od vas mislite da će neki svećenik, neki guru, posredstvom svojih molitava ili kao da je on bliže Bogu, izmoliti za tebe ili za nekog tvog člana obitelji ozdravljenje, a da ti ne moraš učiniti ništa. Mnogi bi htjeli ozdravljenje, ali ne bi htjeli sakramentalni život. Ne bi išli na ispovijed, ne bi oprostili itd. Sve su vam to, dragi vjernici, dragi moji slušatelji, ozbiljni razlozi nekog našeg tapkanja, ja bih rekao tako, u vjeri. Siguran sam jedno, da nam Gospodin želi dati obilje Božje blagoslova i zdravlje i duše i tijela. Međutim, Boga se ne može prevariti. Boga se ne može instrumentalizirati. Ono što sam vas htio potaknuti i ohrabriti, da ne odustajete. Ako si i bolestan, ako već moliš za nešto, iz ovoga primjera Markovog evanđelja 8. poglavlja mogli ste čuti da Gospodin postupno ozdravlja, ne odmah sve odjednom. Ima i onih trenutaka kad je Gospodin odjednom se riješi, ali iziskuje itekako da mu se molimo ustrajno. Zašto? Pa zanimljivo je da ovaj slijepac, možda da je ozdravio odmah, ne bi se ni vratio više Isusu. Tek kad se vratio drugi puta Isusu, da položi ruke na njega, kada je u potpunosti ozdravio, sve je jasno vidio, ali možda je vidio ovaj puta onim duhovnim očima. Pitam te, što bi koristilo meni i tebi da nas Gospodini tjelesno ozdravi ako smo duhovno slijepi? Ako mi Boga ne vidimo koji je ljubav, ako ga ne doživljavamo, ako samo vapimo za to malo tjelesnog zdravlja i zbog tog tjelesnog zdravlja smo stavili paravan ispred sebe, jer nam onda zdravlje postaje Bog. Neka vas, evo, ove riječi zaista potaknu na ustrajnu molitvu, jer sam siguran da kada molite, Gospodin ozdravlja sve. I vas, i vašu dušu, i psihu, pa čak rekoh, ako treba, i tijelo. Nemojte se varati kogod misli da će moći samo nekim kratkim molitvama, posjetama, ritualima, bez onog živog odnosa sa Bogom, postići ono duhovno zajedništvo s Bogom. Jer ako kaže u evanđelju, tražite najprije kraljestvo Božje, a sve drugo će vam biti nadodano. Mi ne možemo tražiti sve drugo, a ne misliti na kraljestvo Božje. Ponekada se ponašamo kao mala djeca koja su razmažena. Tražimo od Boga sve drugo, samo ne kraljestvo Božje. Mi večeras odlučimo okrenuti tu ploču. Počnimo tražiti kraljestvo Božje, a sam Isus nam obećava, sve drugo bit će vam nadodano. Mi nemamo žurbe,
molimo, a neka Gospodin postupno, kako hoće i u kojem ritmu hoće nas ozdravljati. Amen. Dobri Bože, molimo te, evo, da večeras spustiš svoj blagoslov na nas. Gospodine, mi vidimo iz ovoga odlomka Svetoga pisma gdje ti ozdravljaš slijepca postupno. Ti si strpljivi sa nama kao i sa njim. Ti vidiš, Gospodine, da smo nekada kao mala djeca nestrpljivi, da nam fali ustrajnosti u molitvi, da zaboravljamo koliko je tebi stalo do nas, koliko nas ti, Gospodine, želiš blagosloviti više nego što mi sami želimo. Kajemo se, Gospodine, što ponekada te instrumentaliziramo, što tražimo od tebe da nam učiniš čudo, a ne tražimo tebe. A ti za sebe kažeš, ja sam život. Gospodine, daj nam milost i dar Duha Svetoga. Ako u sebi imamo, Gospodine, tvoga duha, imamo život. Zato blagoslovi sve nas, posebno one koji su bolesni, koji su u potrebi, da ustrajno molimo. A ti znaš, Gospodine, uzmi te molitve, uzmi sve nakane našega srca i ti čini, Isuse, s njima kad hoćeš i kako hoćeš. Ne želimo te, Isuse, uvjetovati. Želimo ti se prepustiti. Zato, dragi slušatelju, ovog trenutka te pozivam još jednom. Prepusti, Gospodinu, putove svoje. Prepusti svoju bol, svoju bolest, svoje bližnje, Gospodinu. Po ko zna koji put to činiš. Ali ovo vidimo koliko je važno ustrajati. Koliko je važno neprestano moliti. I Gospodin će jednoga dana sve okrenuti na dobro. Samo hrabro. Hrabro i vjeruj. Vjeruj da Gospodin te proniče u srce kao i mene i sve nas ovdje okupljene. Dođi, Duše Sveti. Duše Isusa Krista, duše ljubavi, duše mira, duše vjere i duše ustrajne molitve. Daj, Gospodine, da svjedočimo na svakom mjestu da si ti tako dobar. Da svjedočimo, Gospodine, i sa našim križevima i bolestima. Zato te posebno molim za one koji trpe, da njihov duh ne klone. Gospodine, spominjali smo se večeras i sljepoće. Sljepoće naših očiju duhovnih. Posebno te molim za one koji su duhovno slijepi da progledaju. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Svima vama zahvaljujem na strpljenju. Hvala vam na zajedništvu. Hvala vam na svim SMS porukama. Pročitao sam ovdje, njih smo uključili u molitve. Mi se čujemo već sljedeći utorak. Bogu smo vas.